korištenju tekuće rezerve, u stvari najvažnija C, rebalans budžeta. Imamo dobru vijest. Imamo u ovoj godini suficit, od, dakle višak, od 3 milijona i 200.000 maraka. 3 milijona i 197 milijana maraka. Zato radimo rebalans, da bismo rasporedili ova sredstva u odgovarajuću oblast. I to će vam gospođa Suvada Isaković objasniti, gdje uglavnom najviše u oblast komunalne gradnje i u oblast koju pokriva poduzetništvo i društvene djelatnosti. Te dvije